osnovna škola Ilija Kišić u selu Marović, Luštica, biser naše ljepote, ljepote Herceg Novoga, Crnogorskog primorja i Crne Gore. Danas mogu da kucam, ali nema mi ko vrata ovdje otvoriti. Škola je prazna, prazna nažalost godina, osnovna škola u kojoj je dosta naše djece osnovna znanja steklo i otišlo za svojim roditeljima. Evo danas ova škola služi nažalost samo za biračko mjesto. Zamislite kakva tuga da služi u svrhe politike, umjesto da je ta politika osmislila život i da danas ova učenica bude puna. Kako izgleda jedna škola u Crnoj Gori, u biseru Crne Gore? Pogledajte, otvorena vrata. Pogledajte kuhinju, evo gdje je nekad bila kuhinja, pogledajte ovo. Pogledajte, evo, gore. I onda nama takozvane Komite i Đukanović, Marković i pričaju o patriotizmu. Svi zajedno treba da se pomučimo dobro, da promijenimo ovakve stvari i da vratimo život u ova mjesta. To je proces koji će trajati, ali naša najveća obaveza u ovoj zemlji. Pravi novi. Sloboda u našim rukama. Zaokruži broj 3.